Prokuvana, promiješana, da je zemlja vekna hljeba koji rajskim putnicima treba. Umljackana divljacima, isprskana ostacima planeta što ludu glavu ima. Malo igdje ova sloga, opjevana dozla Boga, uprljana i više od toga. Razbitljiva kugla stakla za pirove jahačima pakla. Atomski vijek, ubogima lijek, spas očaja u smrti zauvijek. Nuklearno doba, vrijeme strašnog suda i bješe jednom jedna planeta luda, kao ljudi rodiše se, ko zvjerinje pobiše se.